Dani Svetog Benedikta već u ovom formatu, malo većem formatu, 18. godinu za redom, uz gastropark koji je ove godine jedna inovacija. Do sad to nije bilo, pokušali smo u ovaj park u centru Svibovca smjestiti sve one tradicijske naše štrukle, zlevke i tu neku gastronomsku ponudu uz ručne radove koje rade naše udruge s područja općine Sraćinec, ali i njihovi gosti. Uz Kud Benedikt koji je organizirao smotru folklora, udrugu Čerepičar, seoske igre, tradicionalnu utakmicu. Tu je i DVD Svibovec Podravski koji je pozvao svoje prijatelje vatrogasce iz prijateljskih vatrogasnih društava da bi se blagoslovio njihovo navalno vozilo koje su uz pomoć općine Sraćinec osigurali. Kasnije, kad govorimo o danima Svetog Benedikta, jedan zabavni program uz kumove i Duška Kuliša do dugo u noć da se malo svi zabave i naravno u nedjelju Sveta misa. Mogu pohvaliti sve udruge na području Svibovca, ali i cijele općine Sraćinec da rade marljivo jer udruge su ukras naše općine i na tome im od srca zahvaljujem.